U ovotjednoj emisiji Školska liga vodimo vas u grad Sveti Ivan Zelina, gdje je kroz program Hrvatskog nogometnog saveza ugradnja terena s umjetnom travom po županijama u Republici Hrvatskoj otvoreno nogometno igralište s umjetnom travom. Projekt je financiran kroz razvojni program Europske nogometne federacije i to je najljepši poklon klubu za 115. rođendan, koji pridonosi daljnjoj popularizaciji nogometa i poboljšanju kompletne infrastrukture.